Assalamu alaikum, dragi ljubitelji sahata. Poseban selam onima koji prate naš rad, naše sahate na našem YouTube kanalu. A sahati su stoni, podni, zidni i kamenski. Jer su to obično sahati koji nemaju kopija, kao što to ručni imaju, a i obično su mehanički i tako da imaju posebnu vrijednost. Posebno je na cijeni okvirovi ili oklopi u kojima stoje ti sahati. Ovaj sahat ima i svoju ljepotu i svoju vrijednost. Ovaj reljef okolo, vidite, on je urađen od 24 karatnog zlata. A to potvrđuje pečat utisnut ovdje pozadi. Evo vidite. I kad smo već ovdje na zadnjoj strani, vidite, ova zadnja strana je crna i to je od fine kože urađeno. A ja ću sad pokušati otvoriti. I vidite, ovdje unutra ima sada štambilj ili pečat na kojem stoji da je to povod na osnovu kojeg je ovaj sahat izdat neki kup u Malmeu. I naravno ima ovdje kartica, vidite, sa strane. I na ovoj kartici stoji isto kao na pečatu, ali što ima još i potpis Filip. I ima godina 1834. Što ja tačno ne znam šta znači, da li je to godina osnivanja ove organizacije ili godina dodjele, ja zaista ne znam. Ali vidite kako je to jako lijepo očuvano, jako lijepo smišljeno. Naravno, sahat kao mehanizam, odnosno ploča, je Mercedesova. A čujte kako on lijepo veza. Ovdje možda možete i pročitati ako to se, vidim samo ako svjetlost bude dozvoljavala, ili refleksija. Evo ovdje gore na vrhu ovog crnog dijela ploče piše Mercedes. Eto, dragi ljubitelji, to bi bilo ukratko o ovom sahatu kao dijelu naše kolekcije koja broji preko 400 primjeraka raznih vrsta sahata. Mi vas selamimo i pozdravljamo i želimo vam svako dobro do skorog viđenja sa novim sahatima na novim video snimcima.